Bila je teška noć za stanovnike Donje Jablanice. Vatra je 700 metara od kuća. Požar u općini Jablanica i dalje je aktivan, a iza stanovnika Donje Jablanice je još jedna teška noć. Prema jutrošnjim informacijama, vatra se približila kućama na oko 700 metara. Danas će zatražiti pomoć vatrogasaca iz drugih BiH gradova, a očekuju ponovni angažman helikopterskog servisa Republike Srpske. Iako je situacija nešto bolja nego sinoć, nadu da će danas biti mnogo bolje ne daje podatak da je jutros u 6 sati i 30 minuta temperatura iznosila 30 stepeni, što u kombinaciji s vjetrom koji mijenja smjerove ne pogoduje situaciji na požarištu. Problem je što se požar približava Donjoj Jablanici i ono što jučer je bilo na kilometar i pol, kilometar 200 metara, sad je nekih 700 metara. To se ne može tačno odrediti, jer zbog promjena smjera vetra u 2 sekunde više se i ne zna kuda sve ide. Prenosi jutrošnje stanje na terenu načelnik općine Damir Šabanović. Kako kaže mještani Donje Jablanice, dežurali su noćas u lovačkoj kolibi zajedno sa vatrogascima i volonterima. Objašnjava da je helikopterskog servisa RS-a, koji jučer napravio 11 nadleta, u dobroj mjeri pomogao, ali pošto na tom području ima zimzelene šume, vatra se brzo širi. Helikopter iz RS-a i danas bi trebao pomagati u gašenju požara. Šabanović kaže da trenutno na terenu nema vatrogasaca iz drugih gradova, ali se odlučuje da danas potraže pomoć iz kolega u Sarajevu, Konjicu i drugih mjesta. Pomoćniku načelnika za vatrogastvo kazao sam da pozovu pomoć, da budu tu, jer ne znamo šta se večeras može dešavati, kaže Šabanović. Međutim, prema njegovim riječima, jedina prava pomoć bilo bi gašenje požara kanaderom, kojeg u BiH nema. Objašnjava kako se radi o vrlo kompleksnom terenu, gdje vatrogasci na terenu su nemoćni i da se radi o životno opasnoj avanturi, pogotovo za volontere, piše Kliks.ba. Iako su danas najavljeni pljuskovi u Jablanici se, kako kaže Šabanović, ne nadaju da će prirodnim putem biti ugašen požar, jer se na tom području, prema najnovijim prognozama vremena, ne očekuje velika količina kiše.